U ovom videu ću vam prikazati 10 greški koje smo mi napravili i kako da ih izbjegnete ukoliko mislite dolaziti u Švedsku. Prvu grešku koju smo mi napravili je da smo imali samo keš, jer poznajući situaciju kod nas, skoro sve plaćamo kešom. Tako da, eto, nismo dovoljno proučili situaciju u Štokholmu i došli samo sa kešom. Kao primjer mogu navest teretane i rekreacijske centre, restorane, isto tako i kafe barovi. Druga situacija je bila kad smo tek došli u centar Štokholma na stanicu. Znači, jako je velika stanica, mnogo dućana i trgovina. Nigdje nismo mogli kupiti hranu jer, eto, nismo imali novaca na kartici. Eto, ostalo nam je samo keš. Drugu grešku koju smo napravili je da nismo planirali mjesečni budžet. Zašto je ovo važno? Kada smo došli, ponijelo nas je uzbuđenje i potreba da se nagradimo za hrabrost, to smo promijenili sredinu. Umjesto toga trebali smo bolje isplanirati naš mjesečni budžet, time kontrolirati financije. Onog dana kada smo sve to organizirali, sve je krenulo na bolje, zar ne? Tako je. Treća greška je bila prevelika želja za razgledavanjem Štokholma, shoppingom, muzejima itd. Mi smo odlučili ovdje živjeti jedno duže vrijeme, tako da i onako imamo vremena razgledati sve to, a htjeli smo vidjeti odmah sve, umjesto da smo se više koncentrirali oko papira, kako naći posao, koje su nam šanse ovdje, kako naučiti jezik. Znači, prvo to i zatim sve ostalo. Četvrtu grešku koju smo napravili, kad smo vidjeli kolike su nam plaće, htjeli smo ubrzati cijelu stvar i možda uzeti auto ili stan. Srećom u tome smo razgovarali, predomislili se i donijeli dugoročno zdravije odluke. Razlog je bio jednostavno zato što takva odluka bi nas vezala da budemo tu gdje jesmo dok taj kredit ne isplatimo. A ono što nam je bilo važnije u tom trenutku, da imamo neku svoju slobodu. Peta greška je očekivanje. Očekivanje je greška koju svi mi vrlo često radimo. Mi smo počeli istraživati još u Hrvatskoj. Ono što je vrlo potrebno je baciti se u akciju, da od nikoga ne očekujete ništa, nego se oslonite na sebe, svoju snalažljivost. Mi smo svakodnevno bili aktivni i dijelili CV-eve, zato što nam je to bilo neophodno da nađemo stan i posao. Šestu grešku koju smo napravili je da nismo odmah krenuli u školu za švedski jezik, jer smo mislili da je engleski jezik dovoljan u Švedskoj. Tu smo se prevarili zato što ukoliko želite se stopiti sa Šveđanima i naći bolje poslove, potrebno je malo se potruditi i naučiti švedski jezik kako bi si olakšali život u Švedskoj. I sedma greška bila bi plaćanje rundi i plaćanje računa. Cijene alkohola, a i hrane u restoranima su jako visoke, tako da su se ljudi ovdje navikli plaćati sam svoj račun. Evo, ispričat vam na primjer što se meni desilo kada sam izašla sa kolegama s posla. Tek sam se tu preselila i eto, nisam znala. Platila sam rundu pića i svi su mi zahvalili, ali vidjela sam da su me gledali malo čudno i stavili su naručivati sami sebi pića. Tako da sam poslije shvatila da to tako tu ne funkcionira. Eto, i prijateljica je pričala sa mnom o tome. Tako da sad kad se sjetim, to mi je baš smiješno. Prijateljica mi je tada preporučila jednu super aplikaciju, a zove se Swish. Swish je aplikacija preko koje možete slati iznos na nečiji telefonski broj kao SMS. Traje svega 20 sekundi za poslati nekom iznos. Jako je praktična aplikacija i ovdje 95% populacije koristi. Osma greška je ugovaranje stanova i poslova na daljinu. Ovu grešku nismo napravili, ali se često događa. Ugovaranje stanova i poslova na daljinu je veoma rizično zbog mogućnosti prevara. A s druge strane je veoma neozbiljno ako ugovarate poslove kod nekih poslodavaca, zato što najčešće oni će vas htjeti možda vidjeti i sljedeći dan na intervjuu. Kao što se dogodilo u mom slučaju kad sam poslao CV za perača prozora u jednoj od kompanija,
koji su htjeli prvo obaviti intervju sa nas 20 i onda su napravili uži izbor, gdje sam i ja u tom slučaju i još jedna osoba ušli u uži izbor za intervju. I to je svega trajalo 2 tjedna taj proces. Još da se nadovežem, veoma je bitno na prvom intervju ostaviti dobar dojam, zato što to može utjecati na visinu vaše plaće. 9. greška bi bila sjesti za volanom u pijanom ili pripitom stanju. Dopuštena količina alkohola u krvi iznosi 0,2 promila u Švedskoj. To je 1 čaša piva, ovdje ili piješ ili voziš. 90.000 autobusa i taksija ima ugrađene alkoholne brave u koje moraju puhati prije nego što pokrenu vozilo. Ako se pokaže da imaju alkohola u krvi, onda se vozilo ne može pokrenuti. Za vožnju u pijanom stanju kazne mogu biti i zatvor do 6 mjeseci, isto tako i oduzimanje vozačke dozvole do 5 godina. Švedska ima daleko najmanji omjer poginulih na cestama. Na 100.000 stanovnika ginu 3 osobe, dok na primjer u Hrvatskoj iznosi 7,1. 10. greška je doći sa malo novaca. Svaka čast pojedincima koji se znaju snaći sa malo novaca, a svi znamo šta znači biti oslonjen sam na sebe u stranoj državi. To je velik stres, a stres vodi ka bolesti i dodatnim troškovima. Tako da bi bilo pametno, kao što smo i mi napravili, uzeti jedan veći iznos s kojim možete biti sigurniji da možete se izdržati 3 mjeseca bez da imate ikakvih prihoda. Napravili smo video prihodi i troškovi u Švedskoj za 2 osobe koji možete pogledati prvi link koji smo postavili u opisu i tako ćete dobiti jasniju sliku kako izgleda život u Švedskoj. Isto tako nismo si dozvolili život od plaće do plaće, nego dobro si organizirati budžet kako bi nam bilo što jednostavnije i kako bi imali što bolju kontrolu naših financija. Nadam se da će vam ovo naše iskustvo otvoriti oči i stvarno pomoći u neku ruku da se vi